Pozdrav, braćo moja. Utorak je, novi dan za novi video. Nadam se da sve teče onako kako treba i da ste dobro, a mi nastavljamo sa novim kontentom, sa novim rešetanjem, bez oproštaja. Tražili ste video Prognoziraj osvajača Liga Petica. I evo, nije problem, tražili ste, gledat ćete. Neću samo prognozirati osvajače, prognozirat ću prve četiri ekipe u svakom prvenstvu i na kraju, krem de la krem, pogađat ću i najboljeg strijelca lige. Slobodno u komentarima pišite ukoliko smatrate da sam negdje pogriješio ili pišite naravno svoj poredak. Da li ćete samo pisati šampione iz nekih liga ili ćete kao ja prognozirati prve četiri ekipe, na vama je. Hajde da krenemo sa najslabijom ligom. To jeste Ligom 1, francuskom ligom, gdje naravno ne može biti drugi prvak osim Paris Saint-Germaina. Mogu propustiti jedne sezone titulu, ali dvije zaredom sigurno ne. Pogotovo nakon ovakvog prilaznog roka, za mene nema dileme, Paris Saint-Germain će sigurno biti novi prvak Francuske. Na drugom mjestu bi stavio Lille, na trećem mjestu bi stavio Marseille koji se odlično pojačao za ovu sezonu, žele konačno da se vrati u Ligu prvaka, i četvrto mjesto jeste Monaco, Niko Kovač i Monaco. Naravno, najbolji strijelac lige će biti Leo Messi. Ako je mogao biti godinama zaredom u La Ligi, zašto ne bi mogao biti u Ligi 1? Idemo dalje. Što se tiče Bundeslige, Njemačke lige, u Njemačkoj neće biti iznenađenja po mom mišljenju. Julian Nagelsmann je sjeo na klupu Bayerna, loš početak ima, ali je to samo početak. I ekipa dok se uhoda, mislim da će mljeti sve pred sobom. Bayern sigurno neće propustiti priliku da osvoji 10. vezanu titulu Bundesligi. Na drugo mjesto bi stavio Borussiju iz Dortmunda. Naravno, znate da volim Haalanda. Haaland. Haaland, sexy Bayern haben. I mislim da će oni uzeti drugo mjesto u ligi kao i prethodnih sezona. Na treće i četvrto mjesto bih stavio RB Leipzig. Ipak je Leipzig iz godine u godinu sve ozbiljnija i ozbiljnija ekipa. Dok bi na četvrto mjesto stavio ekipu Bayera Leverkusena. Mislim da će Schick ove sezone eksplodirati i mislim da će Schick odigrati odličnu sezonu i nositi Bayer iz Leverkusena. Hajde da ne stavimo Roberta Lewandowskog kao najboljeg strijelca lige. Volio bih da najbolji strijelac lige bude naravno Erling Haaland. I zato ćemo tipovati najbolji strijelac lige Erling Haaland. Što se tiče španjolske La Lige, mislim da će Real Madrid ove sezone uzeti titulu. Ipak se vratio iskusni trener Carlo Ancelotti. Vratio je svoje stare pulene, Gerard Bale je nazad. Hazard je konačno u pravoj formi. Luka Modrić u top formi, Karim Benzema jede malu djecu. I mislim da će ova sezona biti sezona Real Madrida, što se tiče La Lige. Na drugo mjesto bi im stavio odmah glavnog gradskog rivala, to jest Atletico Madrid, koji je prošle sezone osvojio La Ligu, ali ove sezone i stavlja na drugo mjesto. Na treće i četvrto mjesto bih stavio Sevilju i Barcelonu. Znači, smatram da će Barcelona malo da se namuči ove sezone, zato sam i stavio na četvrto mjesto. A Sevilla iz sezone u sezonu igra sve bolji i bolji fudbal, tako da sam i stavio ove sezone na treće mjesto. I naravno, najbolji strelac lige, Karim Benzema. Što se tiče Serie A i mojih Italijana, evo, jednu sezonu možda mogu kiksati, ali dvije zaredom sigurno ne. Vratio se stari lisac na klupu, Max Allegri se vratio na klupu Juventusa. Ponovno će igrati onaj defanzivni svoj fudbal, njihov glavni adut za osvajanje titule. Čvrsta defanziva i odličan kontranapad uvijek su krasili Juventus. Znači, na prvo mjesto stavljam Juventus. Na drugo mjesto ću staviti Atalantu. Mislim da su konačno zaslužili da osvoji to drugo mjesto. Dvije godine zaredom ih skidaju u posljednjem kolu sa drugog mjesta. Ove sezone Atalantu stavljam na drugo mjesto. Na treće mjesto bi stavio AC Milan. Milan koji se sve više i više pojačava. Najbitnije od svega, zadržali su većinu fudbalera koji su se pokazali u prethodnoj sezoni. Nažalost, jesu otišli i Donnarumma i Hakan Çalhanoğlu, ali evo, stavio bih Milan na treće mjesto. Na četvrto mjesto ću staviti Inter. Zašto Inter tek na četvrtom mjestu? Upravo iz razloga jer su prodali dva najbolja igrača u timu. Pod 1 Romelu Lukakua u Chelsea, a pod 2 Ashrafa Hakimi u Paris Saint-Germain. Tako da mi se ne čini baš da će Inter postizati puno golova ove sezone, iako će doći Edin Džeko, iako će vjerovatno još pojačati napad. Jednostavno, Lukaku je prethodne sezone nosio Inter. Gdje god su zapijeli, Lukaku je utakmice rješavao svojim građenjem, svojim stilom igre
i svojim nevjerovatnim osjećajem za gol. Mislim da će Cristiano Ronaldo i ove sezone biti najbolji strijelac, jer će se naravno uhvatiti ponovno izvođenja 11-teraca i postizanja golova koje mu jednostavno idu od noge. I evo, došli smo i do Premier lige, posljednje lige koje ću tipovati, to jest i prognozirati za vas. Iako sam neki dan u videu na pitanjima odgovora rekao da će Manchester City vjerovatno osvojiti titulu, ipak nakon potpisivanja Romeo Lukakua, Chelsea stavljam na prvo mjesto. Mislim da će Chelsea sada definitivno riješiti pitanje pobjednika u Premier ligi. A Lukaku stvarno mora da se dokaže u dresu Chelsea, jer trenutna statistika nikako nije dobra za njega. Do sad je odigrao 15 utakmica za Chelsea u Premier ligi, postigao 0 golova i upisao samo jednu asistenciju. Mislim da će Lukaku sada stvarno svima pokazati da mu je pravo mjesto na Stamford Bridgeu. Na drugo mjesto bi stavio ekipu Pepa Guardiole Manchester City. Iako sam mislio da će biti prvaci, nakon transfera Lukakua stavljam City na drugo mjesto. Što se tiče trećeg i četvrtog mjesta, na treće mjesto stavljam Liverpool. Mislim da će Jurgen Klopp konačno uspjeti da sklopi tu odbranu. Odbranu koja mu je prethodne sezone skoro slomila krila, nevjerovatno koliko su bili tanki bez Virgila van Dijka, bez Gomeza i sa Bruku povrijeđenih fudbalera. Mislim da ove sezone konačno neće toliko patiti s povredama i da će konačno igrati onaj pravi napadački fudbal kakav smo naučili od Liverpoola. Na četvrto mjesto stavljam Manchester United. Zašto Manchester United tek na četvrto mjesto? Jer prve tri ekipe jednostavno po meni imaju bolje trenere, možda ne i bolje ekipe, ali su uigraniji i konstantniji u igri. Manchester ponekad zna igrati toplo-hladno, dok ostale ekipe uzimaju bodove kada je najpotrebnije. Zato sam stavio Manchester United na četvrto mjesto, a nadam se da će najbolji strelac lige biti baš Lukaku koji je stigao u Chelsea. Mislim da će Lukaku ove sezone izdominirati u Premier ligi i u to sam 100% ubijeđen. Ljudi, pišite u komentare, znači svoje prognoze, šta vi mislite, koje će biti top 4 ekipe ili pišite samo koji će biti prvaci u ovim ligama. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se sutra u novim transfer bombama. Vaš Nana.